Sutra će po prvi puta u 70-godišnjoj povijesti biti zaustavljena proizvodnja u Čepinskoj uljari. Svih 200 radnika rano će ujutro s 4 autobusa krenuti put Zagreba. Na Kaptolu će ih dočekati 200-tinjak sindikalnih kolega, te će se svi skupa uputiti prema Markovom trgu. Mirnim prosvjedom Hrvatskoj će vladi poručiti da ih je opet i ponovno izigrala. Ne možemo dozvoliti ni nećemo, mislim da ćemo imati toliko snage da ova tvrtka jedina iz sustava IPK koja nije privatizirana, jedina završi u stečaju zbog nečijeg nemara i nečije greške, ne nas radnika niti tvornice ulja. Pregovori s državom kao većinskim vlasnikom traju već 3 godine i sve smo opcije mirnog rješavanja problema iscrpili, ističu u sindikatu. Na sutrašnjem prosvjedu u Zagrebu zatražit će hitan sastanak s premijerkom Jadrankom Kosor. Nažalost, moramo još jedanput konstatirati da država kao vlasnik nije dobro skrbila o svojem vlasništvu, nije vodila računa da se ne događaju stvari koje nisu primjerene, nego jednostavno je pustila da se ovdje u tvornici ulja Čepin dogodi nešto što je presedan. Naime, presedan u tom smislu da je tvornica ulja ni kriva ni dužna našla se u ovoj situaciji. Ni kriva ni dužna tvornica je već više od 2 mjeseca u blokadi zbog 52 milijuna kuna duga IPK, svojega većinskoga vlasnika koji je opet u vlasništvu države. Radnici rade bez plaće, HEP prijeti isključenjem struje, u postupku je ovrha nad udjelima. Zaposlenici smatraju kako su izigrani jer su sve tvrtke iz nekadašnjeg sustava IPK Osijek rješavale svoje probleme na način da su sve dugove navalile na leđa IPK tvornice ulja Čepin. Traže hitnu deblokadu računa i poštenu i fer privatizaciju. Ja sam uvjeren da rješenja ima. Rješenja uvijek ima. Samo treba dobre volje da se pronađe rješenje kako bi ova tvornica onda dalje išla u postupke privatizacije, natječaj koji onda kogod hoće, kogod je zainteresiran neka se javi na natječaj i onda znamo u kojoj poziciji tvornica. Ali smetnju koja je ovdje nametnuta tvornici ulja, to je taj postupak ovrhe i zalog nad udjelima od strane IPK d.d.-a, to država mora otkloniti. Mislim da još ima razumnih ljudi, da ima ljudi koji razmišljaju da stvarno ono što i kažu eter, da privreda, proizvodnja može izvući ovu Hrvatsku iz ove krize. Mislim da svi znadu da tvornica ulja proizvodi i da je ludost ugasiti tvornicu u koju je država uložila 320 milijuna kuna. Znači, samo bi, ako to oni odluče napraviti, sve govorilo o tome da ipak znači nije bitna proizvodnja. Čepinska uljara jedini je prerađivač uljarica u Hrvatskoj. Radnici i sindikat sa svoje će strane učiniti sve da tvornica ne završi u stečaju, a potporu im pruža i Osječko-baranjska županija.